kaže svima kako. Zajebi ovo, groblja. Želim pričati o njima. Koja je svrha groblja? Naravno da vaši voljeni dođu posjetiti vaš spomenik i prisjete vas se. Ali nije li to glupo? Grobno mjesto, sprovod, lampaš i cvijeća i sve ostalo je užasno skupo. Doslovno trošite novce na nekoga tko samo postoji u vašem sjećanju. Bolji način na koji se možete prisjetiti voljene osobe putem slika, video zapisa ili nečeg trećeg. Ovako samo gledate u kamen. Kad ja umrem, slobodno pišete po mom truplu, boli me kurac, objekt sam, nema me. Ne želim da netko troši tolike novce na mene. Ali ako baš moram birati, volio bih biti kremiran, biti urni negdje u kući mojih bliskih. Možda da prijatelji popuše joint sa mojim pepelom kao Tupakovi prijatelji. Bar bi to imalo više smisla, a ne da budem pod zemljom na nekom jebenom groblju kraj 100 ljudi za koje jebeno nikad nisam čuo. Dum dum da da dum dum da da dum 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 da da dum. Game of Thrones, serija koja je imala potencijal biti najbolja na svijetu. Serija koja je puna incesta, seksa, silovanja, ubojstva. Serija za koju su ljudi mislili da neće razočarati, na kraju razočarala. Kao da pišete esej na državnoj maturi. Napišete 80%, ali niste gledali na sat i imate još 5 minuta da dovršite. Upravo su to napravili David Benioff i DB Weiss sa zadnjom sezonom, iako su oni imali još vremena, to jest HBO mi je dopustio da snime još epizoda, ali jebiga. Niste gledali Game of Thrones? E pa imate sreće, jer ću vam ja ukratko objasniti o čemu se tu radi. Možda ćete nakon ovog videa prestati komentirati kako niste gledali seriju gdje god vidite nešto vezano uz nju. Serija je adaptacija književnog romana Pjesma leda i vatre autora Djeda Mraza Georgea R.R. Martina, koji dalje nije dovršio te knjige. Ali kako lako, ako on nije dovršio te knjige, kako je onda serija mogla završiti? Pa Martin je kreatorima serije rekao kako će završiti njegovo djelo, tako da će knjiga otprilike završiti slično, samo vjerojatno 100 puta bolje. Radnja serije počinje u Westerosu, gdje vojnik noćne straže pobjegne od bijelih hodača i završi u Winterfellu, to jest Oštrozimlju. Ovo mi je 50. put već da čitam, ni ne znam se. Ma zapravo znate šta, koristim engleske nazive, jednostavnije je. Bijeli hodači su najveća prijetnja u seriji, to je jako bitno, zapamtite. Winterfellom vlada obitelj Stark, preciznije Ned Stark, koji je prisiljen drubiti vojniku glavu zbog napuštanja noćne straže dok vojnik tvrdi da je vidio bijele hodače. Noćna straža je vojska koja štiti zid od divljaka i bijelih hodača. Noćna straža se najčešće koristi kao bijeg od kazne, tako da noćnu stražu mogu činiti kradljivci, ubojice i silovatelji. Zamislite noćnu stražu ovdje. Možete silovati onu žensku koja vas ne želi. Dođe policija i samo kažete: šta sad, noćna straža, jebi ga. Kako lako, baš imaš glupo razmišljanje. U noćnoj straži bi onda zbog toga morao biti cijeli život. A joj da, u pravu ste, u Hrvatskoj smo. Dobili bi samo negdje 5 godina i slobodni ste. Kako lako, budi još malo realistični. Možda samo upozorenje. Savršeno. U glavnom gradu King's Landingu kraljev namjesnik umire zbog nepoznatog razloga. Kralj Robert Baratheon putuje sve do Winterfella kako bi pitao Ned Starka da bude njegov namjesnik i kako bi preporučio brak između njihove djece Sansa i Joffreya. Joj, vidi ga kako je sladak. Puči, puči, pu. Nedova žena Caitlin dobije pismo od njene sestre u kojem piše kako je kraljev namjesnik ubijen od strane Lannistera. Odmah pomisli kako će Robert isto završiti. Na drugom kontinentu u Essosu su zadnji živi Targaryeni. Viserys proda svoju rođenu sestru Daenerys Kalu drogu u razmjenu za vojsku, kako bi mogao osvojiti Westeros i sjesti na tron. Epizoda završava parkourom Brandona koji se penje po tornjevima i slučajno naleti na brata Jaimea i sestru Cersei kako se seksaju. Sister Fister kaže: stvari koje radim zbog ljubavi, i gurne malog. I to je sve bila prva epizoda, a ima ih još 72. Bran se probudi, ali je nepokretan. Jon Snow kopila je Neda Starka koje Caitlin ne voli, odlazi u noćnu stražu. Prije toga mu otac govori kako će mu reći tko mu je prava mama. To je isto jako bitno, zapamtite. Tyrion Lannister, brat od Jaimea i Cersei, je opkoljen ljudima pod naredbom Caitlin Stark jer ona misli da je on odgovoran za Brennov pad. Zatočen se odluči za suđenje borbom ili sudski dvoboj. To je rješavanje optužbi borbom do smrti. Tko pobjedi, u pravu je. Ali kako lako, kako će Tyrion pobijediti nekoga ako je patulja? Da, Tyrion je nizak i samo pije i zna stvari. Ali fora kod suđenja borbom je ta što se neko drugi može boriti za tebe. U ovom slučaju to je bio Bron. Tyrion je slobodan. Robert Baratheon je ranjen u lovu. Dok se on oporavlja, Ned je zadužen za njegov posao dok sin Joffrey ne odraste. Znatiželja, Ned počinje istraživati zašto je kraljev namjesnik ubijen i slučajno otkrije da su Joffrey, Tommen i Myrcella zapravo djeca od Cersei i Jaimea. Šalje pismo Robertovom bratu Stannisu Baratheonu jer je on pravi nasljednik trona, te se povjeri Littlefingeru, ali on ga izda. Na javnom saslušanju Ned prizna sve svoje grijehe ako nije kriv u najdečaka kralj Joffrey poslati u noćnu stražu, što i bude jer je on glavni lik, nema šanse da umre samo tako u prvoj Dok se sve to dešavalo na drugom kontinentu, Viserys uspio biti ubijen jer je šupa, Khal Drogo oženiti Daenerys, Daenerys izgubi dijete, Khal Drogo umreti u dogrebotine, Daenerys dobi 3 zmaja. Tyrion je kraljev namjesnik. Sukob 5 kraljeva dolazi. U ratu su Stannis Baratheon, njegov brat Renly Baratheon, ček, stani, šta radiš? Valjda će sad reći no homo. Ne brinite se, svake sekunde će reći no homo, siguran sam.
Tamo se scena isjekla, sigurno je poslije rekao. Joffrey Baratheon, Balon Greyjoy i sin odrubljenog Neda, Robb Stark, koji zapravo nije u ratu zbog trona nego zbog osvete nad Joffreyem. Što nas dovodi do zaključka da je Robb najpametniji kralj, jer tko želi sijat na ovome? Izgleda kao krivo sastavljeni stolac iz Ikee, a tek u knjizi kako izgleda. Kralj ostari za 10 godina dok se popne do gore. Stannis se udruži sa Melisandre koja je svećenica boga svjetla i koja ima vatrene moći. Stannis toliko očanički želi do trona da sluša što god mu Melisandre kaže. A mislili ste da su Jorah Mormont ili vaš prijatelj s kojim se više ne družite zbog cure papučari? Prednost Robba Starka u ratu je što ima Jaimea kao zatočenika. Njega mrzimo za sad. Robb pošalje Theona Greyjoya da se udruži sa svojim ocem Balonom. Umjesto toga on se ponovno okupi s obitelji i zauzme Winterfell. Bran pobjegne. Renly odbije udružiti se sa svojim bratom Stannisom te ga zbog toga ubije sjena koja je rodila Melisandre. To je dosta nerealna scena, da. Žene se puno više deru dok rađaju. Caitlin i Renlyjeva tjelohraniteljica Brienne su optuženi za to ubojstvo. Pobjegnu nazad do Robba gdje skupo odluče vratiti Jaimea u Dubrovnik u zamjenu za Sansu. Arya je pobjegla iz King's Landing, ali zatočena u Harrenhalu kao sluga Tywinu Lannisteru koji za nju misli da je dečko. Tywin je gori od onih ljudi u Metropolisu koji ne mogu prepoznati nekoga kad skine naočale. Na kraju pobjegne uz pomoć Jaqna H'ghara koji ima moć mijenjanja face. Stannis napada King's Landing. Hound vodi vojsko, ali boji se vatre. Dok je bio mali, brat mu je stavio pola face u vatru. Tyrion zamijeni Hounda te na kraju Stannisov napad završi bezuspješno. U međuvremenu preko mora Daenerys stigne u Khar gdje se ništa posebno ne desi osim što vidimo Julianu vrh karijere. Tyrion više nije kraljev namjesnik jer ga tata krivi što je ubio majku dok ga je rodila. Ima smisla. Joffrey je zaručen za Margaery koja je Renlyjeva udovica. Ali kako lako Renly je bio peder? Nema to nikakve veze. Možda vam je čača peder. Iza zida Jon Snow i njegova ekipa nalete na divljake. Ovo je onaj trenutak kad odmah dođete do zaključka. Da, oni dvoje će se uskoro pojebati. Jon Snow se udruži sa divljacima i bude u vezi sa Ygritte. Komplicirano je. Robb je imao dogovor sa Walder Freyom da oženi njegovu kćer u zamjenu za prolaz preko rijeke. Robb odbio oženiti kćer Waldera Freya jer je zaljubljen. Frey ih pozove na vjenčanje koje je zapravo zamka. Starkovi su brutalno ubijeni. U međuvremenu Bran Stark otkrije da može ući u oči vuka. Ovo je isto jako bitno, zapamtite. Jaime izgubi ruku i prestane biti šupak, a Daenerys okupi vojsku od 8000 ljudi, ali njena vojska nema muda. Mislim doslovno nemaju muda, ali zanemarujući to jedni su od jačih vojnika u seriji. Jaime se sigurnosno vraća u King's Landing. Vjenčanje između Joffrey i Margaery je došlo. Najsretniji trenutak serije je kada gledate dijete kako se guši u otrovu. Za ubojstvo Joffreya okrivljen je Tyrion, koji ih na sudu pošalje sve u pičku materni i odluči opet za suđenje borbom. Bron mu ne želi pomoći jer je protivnik ogromni The Mountain, brat od Hounda, ali zato to uskače Oberyn Martell kojemu je Mountain silovao sestru Elliju Martell. Oberyn umalo pobjedi Mountain, ali onda ga natjera da prizna što je učinio Elliji. Odjednom ga Mountain obori i iskopa mu oči. Tyrion je osuđen na smrt, ali ubrzo oslobođen od strane Jaimea. Na izlazu van Tyrion sazna da mu je otac spavao s curom koju voli. Odmah je zadavi. Ode do oca koji sere na WC-u i opali dvije strele u njega. Ustrani način za umriti. Pobjegne preko mora da upozna Daenerys za koju vjeruje da može pobijediti Cersei. Joffrey je možda umro, ali zato vam serija daje novog lika koji ćete više mrziti nego Joffreya. Ramsay Bolton. Čovjek koji je silovao Theona Greyjoya do mjere da je on sad njegova kučka. Barem ga je opametio jer mu je odrezao kurac. Kako lako, kako to ima veze? Ne, ima. Znanstveno je dokazano da su muškarci pametni bez kurca. Jer onda imaju s čim razmišljati. Jedan od najpametnijih ljudi u seriji je Varys. On nema penis. Hound i Arya nalete na Brienne, koja ga pobjedi u bitci. Ali Arya pobjegne kako bi učila kako mijati face kao Jaqen H'ghar. To jest kako postati bezlični čovjek. Ovo je isto jako, jako bitno, zapamtite. Noćna straža se obrani od napada divljaka. Ygritte umre. Jon Snow je sada vođa noćne straže, dok Stannis planira napad na Winterfell, jer je to jedini način da dođe do trona. Međutim, Melisandre mu govori kako bogu svjetla treba žrtva kraljevske krvi da bi napad bio moguć. A jedina opcija je Shireen, Stannisova nevina kćer. Nakon par odbijanja napokon pristane na uvjet i zapali svoju kćer. Sjećate se kako sam u samu kući video rekao kako vjerojatno ima gorih mama. Upoznajte se Liz. Bio sam na Instagramu te cure i mogu vam reći da je sada vatrenija. Kužite kao, vatrenija, zgodnija je kao. Ništa, a? Ako vi niste jebeno skužili, barem ona mora. Sorry. I love New York though. I love it. You're even hotter than the show. Well, I should hope so. I mean, in the show I was literally 12. Literally 12. Sorry. Znači potvrđeno je. Fore su mi apsolutno retardirane. Za svaki video koji izbacim kvaliteta padne za 1%, jedino što mi izlači je brzina govora i moj monoton glas. Stannis su se nažalost obije u glavu i izgubi svoje ljude, rat i pogine. A Selyse se objesi jer je shvatila što je dopustila. U King's Landingu stvari se polako zakuhava između Cersei i Margaery. Nakon smrti Joffreya, Margaery se uda za Tommena, mlađeg brata Joffreya koji je apsolutno suprotnost od njega. Njega može manipulirati. High Sparrow, vođa sekte, ubrzo postane najmoćniji čovjek u King's Landingu i kazni Cersei zbog incesta golim hodom srama. Tyrion pronađe Daenerys i brzo dobije njeno povjerenje. Jon Snow dogovori sastanak sa divljacima da se udruže protiv bijelih hodača. Međutim, desi se napad. Snow se vrati nazad do zida gdje ga dočekaju čuvari iz bodu kojih 10 puta. Zato što se htio udružiti sa divljacima. Dobro, ne baš 10, ali cap, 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 6 puta. Melisandre oživi Snowa. Jon vidi svoju sestru Sansu nakon dužeg vremena. Jon uzme Winterfell od Ramzija. Bespomoćni Tommen u King's Landingu i dalje ne može ništa. Zato Cersei uzima stvari u svoje ruke i raznese cijelu crku dok suđenje traje. Tommen gleda crku kako eksplodira u kojoj je bila njegova voljena žena Margaery. Zatim rage quita. Cersei sad sjedi na tronu.
tronu. Arya osjeti svog brata i mamu tako što ubije Voldara Freja. Jon Snow se udruži sa Daenerys i planiraju kako poraziti Cersei i bijele hodače. Pošalju Theona i njegovu sestru Yara u King's Landing. Euron Greyjoy ujak Theona i Yara odluči obraniti Cersei od neprijatelja ako ona bude njegova žena. Yara i Theon su poraženi. Jon i Daenerys se odluče na alternativno rješenje, a to je da se ujedine sa Lannisterima protiv bijelih hodača, ali da im to uspije prvo moraju donesti dokaz. Uhvate jednog bijelog hodača, ali izgube zmaja Viseriona. Pokažu joj dokaz te krenu nazad u Winterfell. Cersei je nažalost odbila ponudu. Bran pomoću svojih vizija otkrije kako je Littlefinger taj koji je odgovoran za ubojstvo Jona Arryna i kako je baš on pokretač Igre prijestolja. Mislim, Igra prijestolja je oduvijek postojala, ali u događajima koji su u seriji Littlefinger je pokretač jer je dao otrov Lysi kako bi ubila njezinog muža Jona Arryna, jer je ludo zaljubljen u Littlefingera. Nedugo nakon toga Catelyn prima pismo od svoje sestre Lyse kako se boji da su Lannisteri ubili njezinog muža, što dovodi Neda do istraživanja, što dovodi do njegove smrti, što dovodi do početka Igre prijestolja. Ubrzo nakon toga Bran otkrije sestrama što je Littlefinger napravio. Arya mu prereže grkljan. Jebite se, producenti. Dvije cure su nasamarile najpametnijeg lika u cijeloj seriji. Možda se i sam ubio da ne doživi osmu sezonu. Bran također otkrije tko je zapravo Jon Snow. On nije Nedovo kopile, nego Targaryen. Ova serija te stvarno natjera da zavoliš incest. Zima je napokon došla. Jel se sjećate kad sam rekao one sve bitne stvari koje ste trebali zapamtiti? Jebite se. Prve dvije epizode počinju sporim tempom. Svi se okupljaju u Winterfellu. Bran i Jaime se napokon vide nakon dužeg vremena. Jaime mu se ispriča zbog toga što mu je napravio. Ma nema veze, bura, sve pedao si mi super moći. Svi se polako spremaju na veliki rat, a Arya odluči izgubiti nevinost prije nego što umre. Šta, to vam je neprimjereno jer ste gledali od prve sezone. Gledate seriju u kojoj Ramsay siluje Sansu dok Tion gleda. Daenerys pojede konjsko srce. Jaime i Cersei sa jebu kraj Joffreyevog trupla. A smeta vam što ste Arya nakon 7 godina vidjeli golu? Licemjerno. Slijedi epizoda nakon koje je sve počelo ići nizbrdo. Velika borba koju smo čekali čak 7 godina napokon ovdje. Žene i Tyrion su zakriveni u kripti gdje se skrivaju od mrtvaca. Vani je situacija jako napeta, ali... Kako lako, ekran mi je crn, šta se dešava? Ispričavam se, nije do mene. Ali ne brinite se jer su producenti dali likovima štit. Kao što vidite, 1000 hodača na Jamie ili Brienne, niko i kurac im nije. Jedino gospodin Mormont nema štit i umre. Nikada nije izašao iz friendzona. Zato priznajte curi što osjećate prema njoj ili će biti prekasno. Tion umre štiteći Brenna od noćnog kralja. Arya u zadnji tren uskoči i ubije noćnog kralja. Ubrzo skoro svi saznaju tko je zapravo Jon Snow i Daenerys ga zamoli da nikome ne kaže da zaštiti svoje mjesto na tronu. Brienne i Jamie postanu ljubavnici. Daenerys krene prema King's Landingu gdje Euron i zasjede ubije njezinog zmaja. Još samo jedan joj je ostao. Daenerys kaže Cersei kako bi se trebala predati, no ona to odbije i odrubi glavu Daenerysinoj prijateljici koju nisam spomenuo u ovom videu jer serija ima previše likova. Daenerys je na putu do ludosti. Jaime pobjegne iz Winterfella kako bi mogao doći do svoje sestre da pobjegnu zajedno. Daenerys napada King's Landing. Zvono za predaju se oglasi, ali ona svejedno odluči zapaliti cijeli grad. U međuvremenu Hound i njegov brat Mountain imaju dvoboj. Eventualno Hound gurne brata te padnu sa kule u vatru. Bespotrebna borba između Jaimea i Eurona. Jaime i Cersei umiru zajedno. Daenerys održe veliki govor nakon pobjede. Jer već imam dogovore s nekim državama. Jon šokira njezinim postupcima odluči je ubiti. Kraj njezinog zmaja koji ništa ne poduzme u vezi toga, osim što spali tron. Bravo, Rob je ponosan na tebe, Drogone. Bran je proglašen kraljem jer tko ima bolju priču od lika koji se nije maknuo iz svojih invalidskih kolica. Sansa postaje kraljica sjevera. Tyrion njen namjesnik. Snow se vrati nazad do zida, a Arya kaže seks je precijenjen i odluči istraživati svijet. Kraj serije. Kako lako, koji je onda problem sa osmom sezonom? Problem je u tome što se toliko puno stvari desilo u tako kratkom vremenu bez dobrog razvoja likova. Daenerys je zaboravila na Euronove brodove dok je napadala. Ubije njenog zmaja prelagano, pa drugi zmaj izbjegne 100 strelica. Jonovo nasljedstvo nema nikakve važnosti. Arine vještine nemaju nikakve važnosti. Bijeli hodači su poraženi u samo jednoj epizodi. Tyrion i žene se skrivaju u kripti u kojoj su mrtvaci. Daenerys je prebrzo poludjela. I još puno toga. Nije sjajno, nije užasno. Kako lako nisi opsuo Boga u ovom videu? Holder, holder, holder. Što smo naučili u ovom videu? Kada radite na nečemu, nemojte žuriti, dajte si vremena. Jer kvaliteta je bitnija od kvantiteta. E da moraš namjestiti fokus na manualno, a ne automatski, onda ti sve šteka. Šteka.